Art Kino u siječnju donosi program pod nazivom Ljubav u doba korone, koji će svake nedjelje prikazivati ljubavne klasike. Podijeljen je u dva dijela i donosi ljubavne priče za velike i male ljubitelje filma. Za mlađe na programu su 4 Disneyjeva animirana ljubavna klasika, a program za odrasle donosi 4 ljubavne drame. Program je počeo danas animiranim filmom Walta Disneya Snjeguljica i 7 patuljaka iz 1937. koji je ostao upamćen kao prvi dugometražni film u Americi. Za odrasle danas je na programu Sjaj u travi iz 1961. Sljedeće 3 nedjelje prikazivat će se animirani klasici Pepeljuga, Dama iz Kitnica i Trnoružica. Za odrasle na programu su klasici Djevojka koju sam volio, Reci bilo što i Mostovi okruga Madison.